Znači, stvar funkcionira tako da se radi o jednom velikom jezičnom modelu. Jezični model znači, sad će biti riskiran da bude malo dosadan, ali jezični model znači statistički model jezika gdje, ako vama ja dam prvi dio teksta, model mora predložiti što bi bila iduća riječ. Naprimjer, ako kažem eci, peci, pec, ti si mali i sad vjerojatno za zec je vjerojatnija nego za kravu, na primjer. Mm. Znači, to je jezični model. U suštini jezični model predviđa distribuciju, vjerojatnostnu distribuciju nad riječima. Drugim riječima, ako mu dam komad, fragment teksta, što bi iduće moglo doći? I sad, ako to ponavljam i svaki puta generiram po jednu riječ, pa na temelju novog izlaza ponovno pogađa model što bi mogla biti treća riječ, pa četvrta i peta, onda dobijete to što ste vidjeli sa ChatGPT-em, gdje vidite da on zapravo generira tekst.